Naša raspeta i uskrsla ljubav je Krist Kralj, Kralj svega stvorenja. Našoj ljubavi, Kristu, dana je sva vlast na nebu i na zemlji. Postavljen je glavarom cijelome svijetu i svakom stvorenju. Na Pilatovo pitanje, ti si dakle kralj, Isus odgovara, ti kažeš, ja sam kralj, ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine sluša moj glas. Slika Isusa kralja je poziv da ponovno otkrijemo svoje kraljevsko dostojanstvo i shvatimo ga upravo i u svojem trpljenju i u svojoj slabosti i nemoći, u svojoj prikovanosti na križ. Ljubavi naša kralju istine, ne daj da se ikada odjelimo od istine, jer jedino si ti, dostojan zaklani jaganče, primiti moć i bogatstvo i mudrost i snagu i čast. Tebi, Kriste kralju, slava i vlast u vijeke vjekova. Amen.